Evo, danas smo u upravnoj zgradi Rikarda Benčića, odnosno bivše šećerane. To je jedan od objekata velikog kompleksa kulturne muzejske četvrti, zovemo je kako hoćete, koji će Rijeka 2020. Dobiti na korištenje, dakle Rijeka i šira riječka regija. Danas smo povodom toga što su nedavno odobrena sredstva iz europskih fondova gradu Rijeci za investiranje u te projekte, napravili jedan od tako manjih događaja gdje smo htjeli građane, zainteresirane građane grada Rijeke, dati im priliku da postave pitanje, upoznati ih s osnovama, dakle, projekta, rekonstrukcije i šta će tu sve biti, i dati im priliku da izravno postave pitanja različitim ljudima koji su vezani uz Europsku prijestolnicu kulture, dakle, od gradonačelnika grada Rijeke, preko predstavnika županije, ljudi iz tima koji rade u Rijeci 2020, kao i ljudi iz različitih riječkih ustanova koji sudjeluju u projektu. To radimo zato što nam je jedan od ključnih ciljeva u EPK, odnosno Europskoj prijestolnici kulture, izgraditi odnose s građanima na najbolji mogući način, tako da im pružimo priliku da se oni aktivno uključe i da pokušamo dati odgovore, one koje znamo, na nekad teža, a nekad lakša pitanja. Pa moram prije svega reći da sam više nego zadovoljan brojem ljudi koji su se odazvali. Naime, ljudi su pomalo zaboravili tu mogućnost neposrednog kontakta i komuniciranja, a naša ideja i je bila da kroz ove neposredne razgovore i kontakte predstavimo što sve ovdje radimo i što će se sve desiti ovdje u narednih par godina. Ljudi su uglavnom zadovoljni, pitaju što će biti u ovoj zgradi, što će biti u drugim zgradama, što se nalazi iza ovih obloga. Bilo je i par, recimo, zanimljivih ideja. Jedna gospođa je predložila, dakle, da bi se negdje u blizini dječje kuće trebao napraviti nekakav mali park ili igralište za djecu. I evo, to pokazuje da ovi razgovori imaju smisla. Dakle, ljudi dobe informaciju o onome što se ovdje dešava, a iz tog razgovora proiziđu i neke vrlo korisne ideje. Evo, recimo, prva gospođa koja je bila ovdje kod mene, ona je došla iz jednog vrlo intimnog i osobnog iskustva. Naime, ovdje je njezin otac radio i ona je kao dijete često dolazila u ovu zgradu i ima tu intimnu vezu, intimnu priču. I sigurno sam da jako puno ljudi u Rijeci, pošto se radi, dakle, o velikom bivšim industrijama, ima neke svoje priče o ovom kompleksu, i mi ćemo se potruditi kroz projekt da i ove priče nađu mjesto. Evo, mogu reći, jučer je, dakle, Muzej moderne i suvremene umjetnosti u suradnji s nama otvorila se ova izložba Tito u djelima likovnih umjetnika, i toj smo izložbi također dali taj segment kroz to da smo građane pozvali da donesu svoje suvenire i druge različite predmete koje su vezani uz lik i djelo Josipa Broza. Dakle, to će biti nekakva metoda koju ćemo mi pokušati upotrijebiti na što više mogućih načina, naravno u različitim oblicima, kroz različite radionice i druge prilike. U tom smislu nas vrlo zanima kako ljudi ovdje reagiraju, i jako mi je drago reći da je tu došlo jako puno mladih ljudi s različitim predlozima, različitim idejima, konkretnim pitanjima, dakle, od umjetnika do mladih ljudi koji se bave tehnologijom, vrlo različite priče.